Bog svima i dobrodošli u emisiju Televizije Student. Današnje minute posjetit ćemo našoj novoj istraživačkoj emisiji koja propituje brojne studentske probleme. No nećemo otkrivati previše. U idućih pola sata prepuštamo vas u ruke Ružici Sabljić i ekipi emisije Agent Absolvent. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Agent Absolvent. Naši novinari zavukli su se u svaku poru studentskog života. Razgovarali smo s mladima koji iseljavaju iz Hrvatske. Vozili se s prijevoznikom iz noćne more. A progovorit ćemo o problemu nepostojeće zdravstvene skrbi za zagrebačke studente. Tu je naša satirična rubrika. Ostanite s nama. Više od 300.000. To je broj građana koji je iselio iz Hrvatske nakon ulaska u Europsku uniju, a većinom je riječ o mladim osobama koji su otišli u potragu za boljim životnim uvjetima. Ali postoje i oni koji se u Hrvatsku useljavaju, iako je takvih manji broj. Razgovarali smo s Viktorom, našim iseljenikom u Irskoj, ali i sa Franjom koji je Austriju zamijenio Hrvatskom. Hrvatsku sam napustio, sad će evo 9. mjesec biti 3 godine. I to znači iz razloga jednostavno nisam vidio za sebe budućnost u Hrvatskoj. I to je to. I u biti jedini razlog je tak. Koji svaki drugi mladi čovjek. Za 2 tjedna će 5 godina od kad sam se evo, selio iz Austrije. A kada sam donio taj, odnosno tu odluku, kad je taj trenutak bio, pa to je oduvijek bilo u meni. To je oduvijek bilo u meni i bilo je samo pitanje vremena. Viktor i Franjo, jedan iseljenik, a drugi useljenik. Jedan svoju budućnost ne planira u Hrvatskoj, a drugi svoje ne vidi izvan nje. Franjo se u Hrvatsku vratio sam, a Viktor napustio s djevojkom. Ona je bila, znači, radila u dućanu, imala je plaću mizeriju, znači nije imala plaću praktički, i jednostavno pričali smo, gledali gdje bi mogli ići, što bi mogli, i pošto je me i tada mama bila u Irskoj, ja sam rekao ajmo rađe u Irsku nego bilo gdje drugi. I to je to. Dosta ironično, tjedan dana prije tog sam bio u Hrvatskoj i jedan ti čovjek meni da savjet, isto povratnik, da ti savjet, Franjo, ako se želiš vratiti to odmah, spakiraš stvari odmah, tu nema idući mjesec, pa tu od tog nema ništa. Život je u kofere spakiralo oko 300.000 ljudi koji su poput Viktora iseli iz Hrvatske nakon ulaska u Europsku uniju. Istraživanja pokazuju kako su to većinom mladi. U prosjeku nas godišnje napusti oko 40.000 sugrađana. Demograf Stjepan Šter tvrdi kako zato uvijek postoji više razloga. Ekonomski, jel, i radni, ali se u novije vrijeme potvrđuju i dominiraju razlozi iseljavanja koji su, recimo, otprilike način upravljanja Hrvatskom, nezadovoljstvo načinom upravljanja Hrvatskom, nesigurna budućnost u Hrvatskoj, osiguravanje budućnosti vlastite djece, jel, u uređenijim društvima. Ljudska populacija najvažniji dio svakog društva. Međutim, naši mladi obitelji osnivaju izvan granica Hrvatske. Tradicionalne emigracije inače povezujemo s Njemačkom, no danas je to sve više Irska. Irska je danas zemlja koja ima najmlađu populaciju u prosjeku, zemlja koja se koncepcijski, dakle gospodarski, planski razvija, zemlja koja se povezala sa svojim iseljeništvom, tako da su recimo i neke velike svjetske firme registrirane u Irskoj gdje su ili članovi uprave ili vlasnici Irske. Sigurnost doma dugo je tražio i Franjo. Iako je rođen u Austriji i u malom gradiću pokraj Innsbrucka živio godinama, nešto ga je uvijek vuklo Hrvatskoj. Rođen si gore, odrastao si gore, sve si prošao gore, a opet se ne osjećaš doma. U Hrvatskoj je jednostavno drugačije, naše društvo je drugačije, naši ljudi su drugačiji. Više se osjećam doma ovdje.
Nostalgija za domom osjećaj je prisutan kod gotovo svih iseljenika, a kako ističe psiholog koji se bavi ovom problematikom, osobe kod kojih prevladava nostalgija vraćaju se bez obzira na rizik da u Hrvatskoj neće pronaći kvalitetan posao. S tim da je zanimljivo da imaju, čini se da imaju neki osjećaj nostalgije za domovinom, jer kad ih se pita postoji li mogućnost, što bi se trebalo dogoditi da se vrate, samo ih manje od petine odgovara da se ni pod kojim uvjetima ne žele vratiti. I Viktor se namjerava vratiti u Hrvatsku, ali još uvijek ne zna kada će to biti. A da bi se vratio, kaže, ipak se nešto mora promijeniti. Trebala bi se promijeniti cijela mentalna sklopka ljudima u glavi. Iako smatra da ne postoji razlog zbog koji bi napustio Hrvatsku, naš useljenik Franjo slaže se s tvrdnjom da bi se mentalitet ljudi u zemlji trebao promijeniti. Naši ljudi bi trebali malo gledati izvan okvira i malo prednosti naše zemlje uzeti u obzir i malo razmišljati o tome što druge zemlje nemaju. Ono što sigurno nemamo je dobro razvijena politika koja će više gledati na iseljenike u dijaspori, te one koji se planiraju iseliti. Student demografije Martin Lazić smatra kako je najvažnije osigurati mladima uvjete da ostanu. Za vrijeme pandemije se kaže iseljavanje ipak smanjilo. To je nekako logično uvjetovano, no međutim mislim da to nije ništa dugoročno, dapače to je bilo kratkoročno. Ko se planira iselit ili ko se planira vratiti u domovinu, svakako će to učiniti kad god bude prva prilika za time. Šters tvrdi da razlog povratka ljudi u Hrvatsku sigurno nisu poticajne mjere i modeli kojih zapravo i nema. Mi nismo razvili selektivnu imigracijsku politiku koju provode sve razvijene zemlje, jel? I naravno nije bilo niti za očekivati onda da se po toj osnovi, ajde recimo, čak bih rekao mlađe i obrazovano stanovništvo vraća u Hrvatsku. Ali to će morati biti budućnost Hrvatske. Dakle, neosporno, mi ćemo sasvim sigurno morati razviti poticani model povratka od oslobađanja od poreza do posebnog poticajnog zapošljavanja itd. A da su poticajni modeli povratka zaista potrebni pokazuju i brojke prema kojima je omjer iseljenika i useljenika 5:1. Upravo Franje pripada toj maloj brojci onih koji svoju budućnost planiraju ovdje. Ja želim svoju obitelj osnovati tu u Hrvatskoj. Želim da moja djeca odrastu u Hrvatskoj. Hoće li se i kada smanjiti emigracije mladih ne možemo znati. Kada će Hrvatska poboljšati uvjete za ostanak i povratak mladih ne možemo predvidjeti. Ali jedno je sigurno, osim obitelji, prijatelja i osjećaja nostalgije, ništa ih ne veže za domovinu. Sve više mladih pakira kofere jer svoju budućnost jasno vide tek u inozemstvu. U predizbornoj kampanji nema političara kojem nisu puna usta brige za mlade. Na njima, kako ide uzrečica, ostaje svijet. No sve su to puke riječi i prazne priče. Jer spomenuti mladi, studenti koji dolaze studirati u Zagreb, nemaju primarnu zdravstvenu zaštitu. Na ovu sramotu studenti upozoravaju godinama, a nadležne institucije još uvijek se ne mogu dogovoriti čija je to odgovornost. Tada sam dobio dosta visoku vrućicu, znači temperaturu. Imao sam nekakve simptome prehlade koji su bili dosta, po nekakvom mojem mišljenju, kritični. I htio sam se savjetovati sa liječnikom. Nažalost, ta doktorica nije mogla mene primiti jer nije imala moj karton. Marin je jedan od 40.000 studenata koji su zbog studija preselili u Zagreb. Ali nije jedini koji je naišao na zid kada se razbolio u mjestu studiranja. Ja sam zvao sveučilišnu doktoricu koju sam ja, dakle, po svom akademskom statusu dodijeljen. Ona je rekla da se ja moram javiti na infektološki odjel u Fran Mihaljević. Tamo su me pak, me nisu primili. Da nije silom prilika prebacio karton, ostala bi mu samo jedna opcija. Povratak kući u bolovima i s temperaturom. Za one bez kartona u Zagrebu, naime, zdravstvena zaštita praktički ne postoji. Odlučio sam prebaciti karton i to je bila nekakva zapravo viša sila koja me to natjerala jer sam ležao tjedan dana u krevetu baš bolestan. Staromodna selidba kartona jedina je opcija još od 2001. godine kada je ugašen posljednji studentski dom zdravlja u Metropoli. Voditelj projekta Zdravo sveučilište koji želi vratiti u život takvu ambulantu objašnjava da su tada bile dostupne čak i ginekološka te stomatološka ambulanta. Sve te ordinacije koje su do tada djelovale u domu zdravlja su uklopljene
cijepljene u Dom zdravlja centar. Bilo koji pacijent se mogao tamo useliti i kada su te ordinacije 2011. raseljene s te lokacije, od tada ne postoji apsolutno nikakva zdravstvena zaštita za studente u Zagrebu. Kvalitetnu zdravstvenu zaštitu prije 20 godina zaustavili su ni manje ni više nego imovinsko-pravni odnosi. Studentski dom zdravlja nalazio se na Trgu žrtava fašizma, a inicijalno je bio u vlasništvu studentskog centra. No Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti tužbom je iselila studentski dom i polikliniku, a taj njihov prostor danas zjapi prazan. Bile su situacije sada kada je počela korona, ljudi se nisu mogli testirati u Zagrebu jer im ne može njihov liječnik izdati uputnicu da se ovdje testiraju. I onda im pametni ljudi sa broja 113 kao savjet daju da sjednu autobus i voze se sa koronom 500 km do svog mjesta da bi se testirali. Na 40.000 studenata trebalo bi biti barem 15 doktora. Dakle, ništa nemoguće i neizvedivo. Ali glavno i dosad neodgovoreno pitanje je tko će učiniti prvi korak. Mi smo kucali na sva moguća vrata. Išli smo i u Gradski ured za zdravlje više puta. Pisali smo predsjedniku Republike, pisali smo vlade, išli smo na sastanke i u Ministarstvo obrazovanja i u Ministarstvo zdravstva. Međutim, sama odgovornost za ko bi mogao tu biti pokretač i ko u biti daje dopuštenje za to su Ministarstvo zdravstva i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Bez njihovoga amena to se jednostavno ne može otvoriti. Institucije čini se i dalje ne shvaćaju na kakve se tanke grane svede pravo na primarnu zdravstvenu zaštitu studenata u Zagrebu. Uzmimo za primjer jednog prosječnog studenta Fakulteta političkih znanosti. Ovdje u Domu zdravlja u Laginjinoj ulici studenti mogu obaviti svoje sistematske preglede ili pak dobiti ispričnice za tjelesni odgoj. Ipak, kada dođe do bolesti, može se uspostaviti isključivo dijagnostika, ali ne i liječenje. Tako da ako se ozbiljno razbolite, ostaje vam jedino odlazak na hitnu pomoć. Studentice i studenti bi dakle trebali u Zagreb prebaciti i obiteljskog liječnika, i stomatologa, i ginekologa. Oni koji imaju doma svog primarnog liječnika, bilo koje od ove tri struke, taj liječnik dobiva novce za njih, znači kao u sustavu javnog zdravstva, jer svi mi plaćamo zapravo svoje zdravstvo, ništa nije besplatno. No, student je u Zagrebu 9, ako ne više mjeseci u godini i realno on zapravo primarnu zdravstvenu zaštitu može dobiti eventualno preko telefona. Osim potrebe za liječnikom opće prakse, za djevojke je neizbježno postojanje ginekološke ambulante. S obzirom na to da studentice u Zagrebu do njega teško dolaze, u sklopu zdravog sveučilišta organizirani su preventivni pregledi u suradnji s privatnim poliklinikama u Zagrebu, Varaždinu, Čakovcu i Sisku. Termini za Zagreb, kojih je bilo nešto više od 20, su se popunili u roku od 2 sata. Na ovakvom pregledu bila je i studentica koja želi ostati anonimna. Sama nije uspjela pronaći ginekologa ni u Zagrebu, ali ni u mjestu stanovanja. Mislim, fali primarni ginekologa u Hrvatskoj, tako da svi zapravo smatraju kako zapravo kad nemate neku bolest nije potrebno raditi možda te preventivne preglede, to jest ljudi ne radi ako naravno treba. Predstavnici zdravog sveučilišta imaju niz prijedloga, između ostalog i prostor u kojem bi klinika za studente trebala zaživjeti. Spominje se i bivša ambulanta na Trgu žrtava fašizma, prostori u sklopu kampusa Borongaj ili pak zgrada stare ortopedije pri Medicinskom fakultetu. Hana i Krešimir su optimistični, ali smatraju da se ova tema ne smije ispustiti iz fokusa i razgovora s institucijama. Ako želimo zdravu populaciju koja će jednog dana možda imati potomke, onda zapravo i muškarci i djevojke trebaju već dok su mladi naučiti više o svojem zdravlju, kako prevenirati bolesti. Međutim, kako su studenti inače zadnja rupa nasvirala svim sustavima, medijima i svemu, tako ni ovo nije očito dovoljno atraktivan problem koliko god se mi trudimo, ali nećemo se prestati truditi i valjda će se jednog dana kada tisućiti put pokucamo na neka vrata možda se nešto i promijeni. I na kraju balade da utvrdimo gradivo. Bitka oko toga tko bi trebao osnovati ključnu instituciju za zaštitu zdravlja studenata u Zagrebu, svojevrstan dom zdravlja za studente, vodi se između tri ključne institucije. Grada Zagreba, Sveučilišta u Zagrebu i Ministarstva zdravstva. Iz nadležnog ureda Grada Zagreba odgovaraju nam da je osnivanje Doma zdravlja za studente zapravo u nadležnosti Ministarstva zdravstva i srodnih institucija i komora. Ipak, naglasili su da je Grad Zagreb osigurao sredstva za zdravstvenu zaštitu studenata na svom području iznad standarda koji su utvrđeni obveznim zdravstvenim osiguranjem. Ali studenti i dalje nemaju primarnu zdravstvenu zaštitu.
a i sveučilišta u Zagrebu pak poručuju da je resorno ministarstvo u posljednjih 10 godina pokazalo veliki interes za rješavanje ovog problema. Rješenja i dalje nema. Ipak i sveučilišta posebno napominju da oni nisu klinička ustanova, ali da se trude i da su osnovali Ured za zaštitu zdravlja studenata. Ali studenti primarnu zdravstvenu zaštitu i dalje nemaju. A iz Ministarstva zdravstva do zaključenja ovog priloga nisu odgovarali na naše upite, ali ni na telefonske pozive. Osoba koju ste nazvali trenutno ne može odgovoriti na vaš poziv. Molimo nazoviti kasnije. Ograničen broj termina, cijene koje doznate u zadnji čas i luda vožnja u zavojima, Janja Šestak i Tonči Gabelić sve to iskusili su na vlastitoj koži. Sjajno je kad živiš samo sat vremena od mjesta studiranja, a onda shvatiš da bi stigao kući i moraš potrošiti pristojnu sumu novca, baš kao i vremena. Vožnja u jednom pravcu do Varaždina stoji 85 kuna. A najbolje od svega je što razlike u cijeni nema, ide li se sat i 25 autocestom ili sat i 45 minuta starom cestom. Kad vam treba informacija, plaćeni poziv je očito neizbježan. Evo mog primjera. Probala sam saznati raspored vožnje 10 dana unaprijed. Na web stranici postoje samo 3 termina, od kojih je prvi mogući u 17.45, što je meni prekasno. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Možete mi reći, molim vas, kad ima buseva 17. svibnja, relacija Zagreb-Varaždin, oko podne? Prije podne imate samo u 12.25. Kako to da ima samo jedan, kao... Pa korona, gospodin. Je li ide starom cestom ili... Stara cesta. Pardon, koliko košta karta? 87 kuna. Pitala sam i mailom zašto na web stranici ne postoji fiksni red vožnje. Ipak pandemija traje više od godine dana. Kažu da se raspored vožnji prilagođava radu škola koji se stalno mijenja. Da. A jel bi mogla možda sjest negdje malo napred, malo mi je muka kad se vozim? Može, a to odmah sjedite napred. I tako sam zbog nemogućnosti izbora završila u busu koji me vozi kroz sela i naselja pola sata duže za istu cijenu. Pričamo o pandemiji i manjku posla, ali o tome kako im je poslodavac vratio plaću kakva je bila prije. Potom prelazimo na osobnija pitanja. Pa da, studiram, da. Fakultet političkih znanosti. Da. Iz Varaždina, mislim okolica. Hoće boš iz Varaždina? Ne, okolica. Da. Samo pazi, vidiš kako ti je luta, ne staneš. Hvala. Ajde. Bog. Na kolodvor smo stigli s 20 minuta zakašnjenja. Kad putuješ s njima godinama, takav te scenarij ne iznenađuje. Popodne sam se vratila na autobusni kolodvor Varaždin, ukrcala u bus koji je trebao krenuti u 16.10 i krenula 7 minuta kasnije. Razlog kašnjenja nepoznat. Ponovno smo na staroj cesti, a aplikacija bilježi prilično prekoračenje brzine. Sat i pol kasnije stižem na autobusni kolodvor Zagreb. Da, sumiramo. Znatno skuplje od ostalih prijevoznika, kašnjenje u polasku i dolasku, razgovor s putnikom za vrijeme vožnje, vožnja starom cestom više od 90 minuta i 30 iznad ograničenja. Za cijenu od 85 kuna za kartu Zagreb-Varaždin, ova vožnja po staroj cesti i nije bila neki doživljaj. A za kraj vam donosimo najzanimljivije informacije s Trga Republike Hrvatske. Sveučilište u Zagrebu ponovno je postalo potpisnik dokumenta pod nazivom Magna Carta Universitatu. To je značajan dokument koji je potpisalo 388 doktorata i doktorata u širenju. Napustite svaku nadu vi koji ulazite, speranza voi che entrate. Lasciate ogni speranza voi che entrate. Napustite svaku nadu vi koji ulazite.
Napustite svaku nadu vi koji ulazite. Čujte i počujte vi budući akademski građani. Napustite svaku nadu vi koji ulazite u krugove studentskog pakla. Ako ste mislili da u studentske dane ruku pod ruku ide opijanje po brucošijadama, dobra spiza za male pare u studentskoj menzi ili pak izležavanje po cijele dane, varate se. Ako ne vjerujete meni, uvjerit će vas novopečeni student Trzizbor ispod strane, koji je tek zakoračio u akademski svijet. Trzizbor Uglješa djetinjstvo je proveo u živopisnoj Podstrani, malom dalmatinskom mjestu okupanom mirisom mora, soli i bespravne gradnje, s pogledom na najmodernije vikendice na Jadranu, ili barem na potezu od Splita do Omiša. Ljepote rodnog kraja Trzizbor je morao zamijeniti prenapučenom hrvatskom metropolom, a sve zbog studija kulturne antropologije i indologije na Filozofskom fakultetu. Ovaj uzoriti mladić spreman je pokoriti sve brucošijade, od agronomije do veterine, isprobati najukusnije specijalitete iz menze, pokupiti najbolje poklone iz S-boksa i prepustiti se niskim strastima i iščašenjima mozga na istočni melos u najzadimljenijim zagrebačkim klubovima. Studentska menza. Za Trzizbora koji je odrastao na finoj maminoj kuhinji, to je jedna od ključnih prednosti studentskog života. Hrana koja je ukusna po smiješno niskoj cijeni. Dobar dan. Kaj se danas nudi? Njoke s žirafima, testo s grahom i s črvima i nekva vege šalatica s noftima i čija semejem. To ti je ve kak ti moderno. Aha. No, zberi si kaj hoćeš jer ja tu ne mislim cijeli dan stati. Pa ne osjećam se danas najbolje. Dete, drago, tak izgledaš. Pa bum njoke s žirafima. Dobre, evo ga, hodi na genise. Dale! Da, naš Trzizbor naučio je prvu lekciju. Studentski kruh ne samo da ima 7 kora, već i pokoji šaraf. Trzizbor si je na samim počecima pokušao objasniti kako je učenje za fakultet podjednako jednostavno kao i učenje za srednju školu. E da, ali ono na što naš Trzizbor nije računao jest činjenica da je količina gradiva na fakultetu puno veća od one u srednjoj školi. I da zapravo odgađanje, ne da mi se više, i nije najpametnija opcija. Tek za mjesec dana. O, pa ima se vremena. Kuc, kuc, kuc. Kucno je čas, frende, da kreneš učiti. Ukoliko prihvatiš moj savjet i kreneš na vrijeme, uspjeh ti je zagarantiran. Mudro ti zboriš. Rista! Jao, jao. Došao je on, sada student bude nam pao. Razmu, kaj učiš kao neš? Ma da, ispit su mi uvali u zadnjem tjednu kad sam mislio da više niš neću imat. Fakat mi se ne da. Frende, pa kuži, to je skroz okej okay, ono. Stvarno. Što slušaš tog Nitkova o savjetima o akademskom putu? Imaš pravo, trebalo bi to krenut učit ako mislim to položit. Alo, alo, pa saberi se. Budimo realni, to fakat nije vrijedno učenja. Ma ja si tako mislim. Skineš neku skriptu. Javiš se friendovima da ti ulete s odgovorima i finito si. Bolje ti otići s ekipom partijat na run. Čujem da bo ovaj vikend opako. Sjeti se samo da ispituje rok za tjedan dana. Znaj da uspjeh je važan ukoliko fakultetski put okončati hoćeš. Krećem. Čujem da na Netflixu izlazi nova serija. Vele da je jeb. Koji naum ti je stvoren sad? Ne sluti na dobar kraj. A mislim, ta serija mi je fakat preporučena gro puta. Frende, pa ti to moraš pogledat kada spadneš papčina koji jedini nije. Naravno da ne.
Trzizbor nije prošao ispit. Otišao je na obale Zagrebačkog mora bez razmaka se družiti sa studentskom populacijom i doživio akutno trovanje alkoholom i lakim opijatima. Mamuran je pogledao cijelu sezonu nove serije kako bi mogao šarmirati djevojke svojim kritičkim osvrtima. Ma za ispit je počeo učiti večer prije, pa uz ćevape na akciji zaspao prije ponoći. Slijedi studentski promidžbeni program. Jeste li se ikada osjećali kao da vam vaš faks ne pruža dovoljno iskustva i znanja? Oduvijek ste željeli nešto više? E pa onda je Erasmus prava opcija za vas. S njim dobivate iskustvo za pamćenje. Barem u onom dijelu gdje ne bauljate pijani po stranom gradu. Sam, i ja znam da bit će lom, zato ajde budi loko. Tu je iskustvo odlaska u drugu državu radi unapređenja svojeg znanja i života. Zbližavanje sa strancima, studiranje na jeziku kojeg možda i ne znate toliko dobro. Ali to nije sve. Uz Erasmus dobivate i polaganje svih kolegija koje vam vaš matični fakultet nije htio priznati Erasmusom. Profesore koji nemaju nimalo razumijevanja za to gdje ste bili proteklih 6 mjeseci. Okusite i vi Erasmus iskustva za samo pola studentskih živaca. Nazovite već sada i uz vaš Erasmus dobit ćete i poklon paket koji uključuje Neofen, 3 paketa maramica, besplatno psihološko savjetovanje i absolventsku godinu koju morate upisati jer eto niste stigli položiti za ostatke. Erasmus je pravo iskustvo za vas. Trzizbor, kako znamo, nije iz Zagreba. I tijekom svog studija morat će pronaći smještaj. Uskoro će Trzizbor shvatiti kako pritom treba završiti poseban fakultet za odnose sa studentskom birokracijom. Ja se ispričavam. Da. Ja sam došao za smještaj. Za smještaj, a? Da. Ok, momak. Prvo i osnovno, indeks X-ca na uvid. Ajmo. I zahvali Bog na digitalizaciji da više ne moraš nositi presliku domovnice, rodni list, da ne posjeduješ ilegalne apartmane na hrvatskim otocima, jel tako? Ali, ja ti to ne priznajem, pa ipak kopija, moraš to isprintati. Ok, imaš to? Imaš? Odlično. Dalje, čekaj. Ispuni obrazac 666. I obavezno potvrda o prebivalištu ne starija od 6 mjeseci, preslika osobne iskaznice, potvrda o pravu na studiranje, upisana godina, potvrda o položenim predmetima u prethodnoj akademskoj godini. Jel imaš to? Imaš. Dobro, uzmi sve. Dobro. Okay. Ovjera, pečat, referade. Aha, evo ga. Ajde. Gdje su uplatnice, momak? Ti mi zbagatela u domu živjet. Ajmo sad na uvid. Prvo jedna za troškove obrade. Onda jedna za natječajni postupak. Ajmo potvrdu da ne obavljaš obrtničku djelatnost. Brzo. I molim te, preslika svjedodžbi od svih godina. 4., 3. srednje. Idemo. Dobro, to sve trebaš upisati u aplikaciju sveučilištu, od sada dostupno i za mobilne telefone. Pa, stvarno sad mislim da imam sve papire. Je, moj momak. Hvala ti jedan papir, osobna ti ističe za 3 mjeseca, a meni radno vrijeme prošlo. Ajde, dođi ti sutra. Trzizbor je kao i svaki pravi student prošao sito, rešeto, absolventsku godinu, a jednu izgubio čekajući da mu teta u referadi ispečatira sve papire za smještaj u domu. Unatoč svemu nije se dao i nakon savjeta gospi Međugorskoj da će svake noći 2 sata klečati na kukuruzu ako završi faks u manje od 10 godina, napokon je rekao zbogom akademskoj zajednici i krenuo hrabro dalje u nove pobjede. Sad je napokon slobodan. Alo, Vali, daj nam još jednu rundu. Šta se vučeš s noge na nogu? Ajmo, mali, ajde, brže malo. Bio je ovo Agent Absolvent, emisija koja je za vas privela istinu pred kamere. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav.